Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem hrvatskog glasnika u Rusiji, tiskanim glasilom Medijskog centra Croatica, što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj, saznaćete u narednim minutama. Jedan zanimljivi blok vijesti, jedan zanimljiv red vijesti, prema kojima, ako ih promatramo zajedno, možemo među ostalim zaključiti da je uredniku stalo pokazati kako mi ljudi, životinje rođene u zoološkom vrtu, štitimo više od ljudskih života. Vijesti su to dana 11. srpnja. Najprije se donosi kako jednom premijeru pada popularnost, pa je primoran da bi se dodvorio biračima muzej, nekadašnju Bizantsku crkvu, pretvoriti u džamiju. Recimo kako je ta vijest, doduše nisam mjerila nego onako od oka zaključila, trajala 1 minutu. Nakon nje ide druga vijest koja govori kako je prije 25 godina 11. srpnja izvršen strašan zločin u našem neposrednom susjedstvu. Traje otprilike onako od oka, ne više od 30 sekundi. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Manje vridna Petroviska i Plajgorska vjernost, naslov je tjednog komentara iz pera Timeje Horvat. U suorganizaciji mjesne samouprave Kulturno-umjetničkog društva Biser i Hrvatske samouprave od 18. do 22. srpnja u Dušnoku je održan kamp hrvatskog jezika i plesa. Kamp se već 3. godinu zaredom održava pod geslom Mi plešemo cijeli dan i noć. Najstarija šokica u Birjanu je Emilija Grajić. Ona je proslavila svoj 90. rođendan još mjeseca siječnja u društvu svojih najmilijih. Na Emiliju nije zaboravila ni Hrvatska samouprava Birjana. Nakon ukidanja mjera izvanrednog stanja zbog pandemije koronavirusa, svoju najdražu šokicu zastupnici Hrvatske samouprave Birjana iznenadili su slavljem i darovima. Dio ove lijepe priče bila je i moja urednička malenkost. Nakon što je 23. rujna prošle godine svečano položen kamen temeljac, 16. srpnja svečano je predana na uporabu obnovljena zgrada Kulturnog centra bačkih Hrvata. U projektu vrijednom 100 milijuna forinti korištena je potpora mađarske vlade. Osim što se nalazi u užem gradskom središtu, ovo prekrasno zdanje na adresi Tančićeve ulice 15, kako govore ovdašnji ljudi, nekoć je bilo u vlasništvu jedne bunjevačke obitelji. Hrvatska samouprava 15. okruga Budimpešte održala je svoju redovitu sjednicu. Na sjednici se raspravljalo o godišnjem planu i pripremama za veliku fotoizložbu pod naslovom Hrvati pokraj dvije obale Mure. Donosimo zanimljiv napis Linkova Marija u Kemljanskoj kapeli te reportažu pod naslovom 10. tura vjernosti sa centralnom svečanošću u Gornjem Četaru. Hrvatska samouprava Županije Šomoć u Novom Selu održala je svoju redovitu sjednicu, dok je Hrvatska samouprava Budimpeštanskog 7. okruga već 5. godinu zaredom u prostorijama Hrvatskog vrtića, osnovne škole i đačkog doma u Budimpešti organizirala hrvatske kampove s cjelodnevnim boravkom za učenike nižih razreda. Hrvatski kulturno-prosvjetni zavod Stipan Blažetin također je održao svoj drugi ovoljetni hrvatski kamp za djecu nižih razreda. U ovogodišnji hrvatski kamp prijavilo se 15 djece iz Letinje, Mlinaraca, Pustare, Serdahela i Sumartona, a bilo je i sudionika iz Budimpešte. Poštovani slušatelji, naznačili smo vam u proteklih nekoliko minuta tek dio sadržaja ovotjednog broja hrvatskog glasnika. Slijedite platforme Medijskog centra Croatica, pretplatite se na hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile Medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oaziji hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj hrvatskog glasnika.